Što na početku hoćemo vrlo jasno poručiti je sljedeće. Zaprimljeno je više odvratnih prijetnji, gnjusnih prijetnji protiv kolegica i kolega iz tjednika Novosti. Neke od tih prijetnji su stigle i na adresu Hrvatskog novinarskog društva, a odnosile su se na naše kolegice i kolege iz Novosti. Ja se u ime Hrvatskog novinarskog društva zahvaljujem Hrvatskoj policiji na brzoj reakciji koja je odmah po našem pozivu, dojavama, izašla na teren, obavila potrebne razgovore i mi vjerujemo, nadamo se da će Hrvatska policija doći do raznih ulja, kukavica koji prijete našim kolegicama i kolegama. I ne možemo govoriti o detaljima zbog interesa istrage, pa bi molio, mislim vi možete pitati, ali vam nećemo reći zbog interesa istrage, nadam se da razumijete, o konkretno kojim slučajima se radi, ali stvar nije nimalo bezazlena i riječ je o, opet ponavljam, odvratnim, gnjusnim prijetnjama koje smo mi u HND-u i u Novostima ozbiljno shvatili, kao što je to ozbiljno shvatila i Hrvatska policija. Pa sad, ono što mogu poručiti, ako se bilo što dogodi našim kolegicama i kolegama iz Novosti, ali iz bilo kojeg drugog medija u Republici Hrvatskoj, zbog novonastale histerije, onda ćemo odgovorni smatrati i one, ja ih nazivam apostolima slobodnog tržišta, koji su cijeli svoj život na javnim novcima, ali im je sad zadnjih dana puno usta slobodnog tržišta. U prijevodu smatrat ćemo odgovornim i rukovodstvo ili vodstvo, kako god hoćete, među ostalim Domovinskog pokreta, zbog histerije koja je nastala. A Domovinski pokret će uskoro i već sad je i briga gospodina Plenkovića, s obzirom da je riječ o koalicijskom partneru. I s obzirom da nije normalno da naše kolegice i kolege, bilo koji građanin, građanka u Republici Hrvatskoj, zaprima prijetnje koje su stigle prije nekoliko dana i koje smo vidjeli i koje smo prijavili Hrvatskoj policiji. I upravo zbog interesa istrage nismo htjeli to javno publicirati, jer policiji treba dati vremena da napravi svoj posao.